Gotovo svi su čuli za olimpijadu starih sportova u Slavonskim Brođancima, a dio tih sportova na jezeru Bundeku u Zagrebu mogao je upoznati i isprobati svatko tko je to želio. Naime, u organizaciji Valdorfske škole u glavnom hrvatskom gradu održane su prve dječje pastirske igre. Ideja je u revitalizaciji tih starih sportova, u pokazivanju gradskoj djeci da postoji nešto drugo osim onoga što je danas uobičajeno. Pritom naravno aludiramo i na televiziju, video igrice koje su toliko učestale da zapravo djeca zaboravljaju što znači igrati se u prirodi. Znači od tih starih sportova danas smo ovdje imali i imamo još uvijek se događaju trke štulama, trke šinjama, bacanje kozane, luk iz strijela, bacanje potkove, potezanje konopa. Znači, discipline za koje svi mi znamo da su nekada postojale, a danas se rijetko vide. Nastupila su i kulturno-umjetnička društva iz Svete Nedelje, Lučkog i Gradića. Posjetitelji su mogli upoznati neke tradicionalne vještine i zanate. Bile su tu radionice vezanja, filcanja, izrade instrumenata od materijala iz prirode i košara od grana i šiblja. Natjecalo se u 7 sportova, a nastupilo je 60-ak djece iz Zagreba, Rijeke i Sesvetskog Kraljevca. Znači ima jedno 60-ak djece koje se natječu. Važno je naglasiti da su to natjecanja, pobjednička ekipa na kraju je jedna ekipa, znači ekipa pobjeđuje. Što znači da neki mogu biti bolji u štulama, neki u bacanju kozane. Svako je u ekipi za nešto. Što je zgodno jer eto, daje mogućnost da i djeca koja nisu u nečem dobra ili da kažem najbolja, da ostvare u ekipi rezultati. Uglavnom su se i ravnatelji i učitelji oduševili i rekli su da je zapravo najteže motivirati djecu jer djeca se uopće ne snalaze u tome. Te igre djeluju jednostavno, ali nisu. One traže određenu vještinu, spretnost, neku kondiciju također. Tako da zapravo nekako kad rezimiramo sve, ideja je da pokažemo što to jesu stari sportovi i da to bude početak jedne tradicije koja će se svake godine održavati ovdje. Djeca se nisu posebno pripremala za natjecanje. Rekvizite su izrađivali u školi, a pomagali su im roditelji koji su sami izrađivali predmete i poklanjali školama. Prve dječje pastirske igre u Zagrebu pratili su puno iskusnije kolege iz Brođanaca. Došli su kako bi promicali igre koje su njihovi djedovi i pradjedovi igrali na ogromnim prostranstvima dok su čuvali svoja stada. Mi u Brođancima inače imamo 22 discipline staroga športa. Ovdje su djeca od 1. do 4. razreda vježbali jedno 7 igara. Pobjednici tih igara doći će nam na olimpijadu ove godine u Brođance koja će biti 26. kolovoza u Brođancima. Jesu li zadovoljni viđenjem? Više nego zadovoljni s obzirom na odaziv, s obzirom na rezultate, jer osim Valdorfske škole iz Zagreba, tu je i Valdorfska škola iz Rijeke, tu nam je osnovna škola iz Denčine, znači i cijeli taj zagrebački prsten je već od prošle godine, evo do sada, trenirao, tako da kažem, te sportove upražnjavali su to, gledali su to da se napravi onako kako je to zahtijevaju naša pravila, ja smo im to na vrijeme dostavili i evo očekujemo i njih isto tako na olimpijadi starih športova. Organizatori igara imali su pobjednike u 2 utrke, bacanje potkove i utrci sa šinjama. Iako mu je to prvo takvo natjecanje, 12-godišnji Ivan Stančin pokazao se izuzetno spretnim u trčanju sa šinjama. Pa da, prvo mi je natjecanje, a pobjedio sam u šinju. Kako se recimo to natječe? Pa ovako drži se i onda ko prije dođe do cilja. Koliko je opće dužina? 50 metara. Bavim se nogometom, malo tenisom. Ti to treniraš? Da, treniram nogomet, a tenis onako u slobodno vrijeme. Što ti je recimo zgodnije? Kako ovo nema baš sličnosti, ovaj koluti? Pa ne znam, ja sam to, kad smo imali u školi natjecanje, onda sam pokazao da sam vješt u tome, pa su mi izabrali da budem. Osnovna škola Sesvetski Kraljevec pobjednik je prvih pastirskih igara i u kolovozu će njihovi predstavnici nastupiti na olimpijadi starih sportova u Brođancima. Od 7 disciplina jednom su bili 3., 3 put 2. i 3 put najbolji. Pobjedio sam utrki sa vrećom. Koji razred ideš, koliko imaš godina? 6. razred, 12 godina. Jel ti je ovo prvo natjecanje? Pa na Bundeku mi je to prvo natjecanje, ali sa sportovima mi to nije prvo natjecanje. Bilo mi je dobro, bio sam zagrijan. Pa mi se sviđa to vreće i povlačenje konopa. Došao je s prijateljima, nadao se pobjedi u povlačenju konopa i želja mu se ispunila.
Pobjeda nimalo ne čudi s obzirom da trenira Hrvanje u kojem je osvojio podosta medalja. Treći u državi, treći na tri međunarodna turnira, treći u županiji, prvi smo kao Hrvatska u ekipi Hrvatske i to je to. Pripreme u Brođancima za 40. jubilarnu olimpijadu traju cijelu godinu, a sada su u punom jeku. Pripremaju se objekti, olimpijski stadion, počelo se i trenirati. No može li im išta pokvariti igre? Do sada smo imali situaciju da nas ništa nije moglo spriječiti da održimo olimpijadu starih športova i stare igre. Jedino što ne možemo utjecati to je vrijeme, ali dosta smo uvijek imali dobro vrijeme i živimo u vjeri i nadi da će to i ove godine tako biti.